Dobrodošli u još jedne tribine. Nastavlja se nikad zanimljivije prvenstvo Hrvatske. Dinamo 53, Osijek 53, Rijeka 52 boda. Hajduk je zaostao 48. Trenutno ulazimo u onu zadnju fazu ovoga utrke za naslov hrvatskog prvaka. Odmah bacamo i pogled na ljestvicu. Dakle, vrlo zanimljivo, a o svim aktualnostima i svem onome što bi se moglo događati do kraja ovoga prvenstva sa čovjekom koji je definitivno obilježio povijest, jedan od povijest Rijeke, Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka. To je brzonogi lijevi branić. Znači ga nešto one malo starije generacije, ko što sam ja, ako gledam u ovu noviju povijest Rijeke. To je Dalibor Višković. Čast mi vas je pozdraviti u studiju Kanala Ri. Dobro večer, dobrodošli. Evo, dobar večer svim gledateljima ovaj Kanala Ri i hvala na pozivu. Dalibor, često vas viđamo malo s one strane Učke, ali evo, hvala Bogu da ste došli malo i do Rijeke, iako prošećete Opatijom, koliko čujem, je tako, tu i tamo. A pa dobro, život mi je takav između Rijeke i između Rijeke Istre. Dolazim jako često i evo, stvarno mi je drago što ste me pozvali. Dalibor Višković, 95. do 2002. godine, 7 godina u Rijeci. U današnje vrijeme nepojmljivo da jedan igrač provede toliko dugo u momčadi Rijeke. Izuzev vratara, ako ćemo gledati prskalo naš. Da. Ali evo, kad gledamo današnji ovaj modern nogomet, šta nam nosi, nevjerojatno. Pa da, razgovarali smo baš i prije emisije. Danas je to prosto nemoguće. Nekad su se igrači puno više vezali za klub i ta fluktuacija je bila manja. Evo, danas imamo i situaciju gdje igrač iz Manchester City-a dođe na posudbu u Rijeku, što je možda u moje vrijeme bilo nemoguće, ali nogomet se mijenja i to je danas tako i treba tako prihvatiti. I to je ono što današnje, odnosno one generacije koje dolaze, naravno, i koje navijaju za Rijeku u ostalom i svoje klubove, vi ste nabrojali bez problema sve igrače od 95. do 2002. s kojima ste igrali u Rijeci, dal od zadnje linije, dal od veze pa prema napadu. Danas je teško unazad praktički 3-4 godine poslužiti Rijeku kakva je bila i nabrojati sve te igrače koji su prošli. Ja mislim da je bilo 150 igrača unazad 3-4 godine kroz Rijeku. Da, to je možda, jer dolazimo u neke ozbiljne godine, rače bi volio da ili ne. Ili možda ovo, ali drugo, da se tješimo. Pa dobro, mislim da danas, jel tako je i vani, mislim da danas onaj koji je istinski navijač Rijeke mora navijati za Rijeku, neovisno ko za, tko igra za Rijeku, od kuda su igrači. Tako da, to je danas tako i treba to tako prihvatiti. Rijeka je danas promijenila jako puno igrača, međutim još uvijek drži jedan visoki nivo rezultata i to je sigurno svaku pohvalu. Uh-huh. Napunili ste ove godine, ako se ne varam, 45 godina. Da. Je li tako? Igrali ste do 2015. S tim ste nekako zaokružili vašu igračku karijeru u vašim bojama. Pa dobro, neko mi je rekao da je lijepo tamo gdje počneš, da tamo i završiš, pa sam onda mom gradu dao još jednu godinu i nakon toga sam okončio svoj igrački vijek i posvetio se malo i trenerstvu. Je vam fale malo kopačke onako da zaigrate, da projurite tim uz lijevu crtu stadiona? Dobro, znate šta, je fali, međutim vidio sam kad sam već došao u neke godine da ima jako puno mladih igrača koji su željni dokazivanja i onda malo vidiš da počneš malo biti, bi ja rekao, ne višak, iako sam ja bio onako još uvijek u dobroj fizičkoj spremi, ali prepustiš mladima, tako da fali iskreno, ali tako je za svih. Jel pratite HNL, pretpostavljam da je u nogometu jeste. Pratite Rijeku, posljednja utakmica protiv Slaven Belupa, 3-0. Važna pobjeda Rijeke uoči srijede i polufinala kupa sa Osijekom. Pa je, zato jer to su utakmice u kojim se uvijek možeš poskliznut i to su utakmice koje možda ponekad unaprijed upišeš bodove, međutim u tim se utakmice osvajaju prvenstva. Rijeka je to odradila ovako kako se gleda rezultatski na besprekoran način i mislim da je još uvijek u velikoj utrci za naslov. S druge strane, vaš Slaven Belupa također se dio karijere proveli i u Koprivnici. Uvijek neugodan Rijekin protivnik, međutim i nekako već tradicionalna mušterija, barem kada je Rujevica u pitanju. U vaše vrijeme nije to baš tako izgledalo. Pa dobro, oni su možda doživjeli isto dosta promjena. U moje vrijeme to bila, ja rekao, jedna ozbiljna družina koja je svake godine igala Europu. Još je postojao onaj tadašnji Inter Toto Kup i Slaven je tu imao stvarno zapažene rezultate.
možda u zadnje vrijeme, iako vidim da su se sa kolegom Zekićem jako dobro konsolidirali, sigurno je mogla biti utakmica koja je Rijeku mogla koštati, ali evo, oni, ja mislim da igraju jedan tip prvenstva, Rijeka ipak igra jedno drugačije prvenstvo. Upravo to, pa ajmo i pogledati kako je Rijeka odigrala tu utakmicu u subotu na Rujevici. Iza nogometaša Slaven Belupa najbolje otvaranje godine u prvoligaškoj povijesti kluba, pa su igrači Zorana Zekića na Rujevicu doputovali prepuni samopouzdanja i uvjerenja kako prvi puta nakon 2009. godine Rijeku mogu napustiti pjevajući. No na taj podvig će pričekati još neko vrijeme, iako sam pogled na golu statistiku govori da su bili blizu, a konačni rezultat pak da su ipak bili jako daleko. Tomić je po potvrdu pobjede s Poljuda krenuo u formaciji 4-2-3-1. Murić i Ampem bili su krila, Vučkić i Drmić krenuli su još u napadačkom kvartetu. Zoran Zekić na drugoj strani otvorio s tercetom Bogojević, Brković, Zapata u napadu, dok su četvorku iza njih činili Goda, Kajmakov, Marina i Kvržić. Najspominjaniji igrač na samom početku dvoboja ipak je bio riječki vratar Nedjeljko Labrović, koji je na muke stavljen već nakon 28 sekundi igre. Ubačaj Brune Gode preusmjerio je drugi Bruno momčadi Slavena, međutim pokušaj Bogojevića atraktivno je u korner odbio Labrović. U nekom drugom dvoboju ovo bi bila kombinacija lijevog i desnog beka, u subotu to bila suradnja wing beka i napadača. Labrović je na novi test stavljen u 9. minuti dvoboja. Probao je kolumbijac Hansel Zapata, no lak je to posao za momka iz Cetinske krajine. Otvoreni gard Slavena kao da je iznenadio Riječane koji prvi puta prijete u 13. minuti. Poljudski junak Anton Krešić spustio je za Domagoja Pavičića, čiji je udarac refleksno odbio Sušak. Drmić i Vučkić vrebali su na odbijenoj lopti, u posljednji tren očistio je Tomislav Božić. Uslijedilo je više od pola sata kreativne stanke, pa smo već u 44. na udarcu Kajmakova s ruba kaznog prostora. Snažan udarac išao je ravno u Labrovića. A za kraj prvog dijela ostavili smo još ovaj dalekometni pokušaj Bogojevića, koji je uposlio sakupljača lopti. Pogled na već spomenutu statistiku govori kako je Slaven izdominirao Rijeku u prvih 45. Čak 8 udaraca farmaceuta i jedan jedini ekipe Gorana Tomića. Slaven je nastavio gdje je stao i prva prilika u drugom dijelu bila njihova, točnije Zapatina. Labrović još jednom nije htio ništa riskirati, pa je boksao i ovaj Kolumbićev pokušaj. Shvatio je riječki strateg da tako dalje ne može. U 54. minuti odlučio izvaditi Ampema, a u vatru baciti Gnezdo Čerina, nominalno defanzivnijeg igrača. Slovenac je već nakon 30 sekundi igre donio ravnotežu Riječanima, te od njega je krenula akcija za vodeći pogodak. Velike zasluge za gol idu i Domagoju Pavičiću, dok je pogodak postigao još jedan Slovenac u domaćim redovima. Vučkićev šesti ligaški, ali i gol koji je u potpunosti promijenio dvoboj. Od 55. Rijeka Slaven Belupo 1-0. Skačemo odmah na 70. minutu i novi pogodak Riječana. Gnezda Čerine nakon čuvene predasistencije upisao je asistenciju, a Josip Drmić je još jednom dokazao koliko voli igrati protiv farmaceuta. Nemaju Koprivničani protuotrov za Švicarca. Jednostavnim matematičkim zadatkom došli smo do podatka da je Drmić 27% svih svojih golova u HNL-u zabio baš momcima iz Podravije. 16. prvenstveni, 6. od ukupno 22 Slaven Belupu. Primijetili ste da vrtimo samo pogotke, pa u tom stilu nastavljamo i dalje. Evo nas u 78. na udarcu iz kuta kojeg izveo Drmić. Udarac glavom Belkovskog uspio odbiti Sušak, no kod Čerinovog nogom nije imao nikakve šanse. Poluvrijeme života za slovenskog veznjaka okončano je njegovim ovosezonskim prvijencem. 55. pogodak Rijeke za 52. bod i dolazak na samo minus jedan od Dinama i Osijeka. Osijeka koji mu sredu dolazi u polufinalu kupa. A sada i sa sigurnošću možemo reći kako će goste dočekati rasprodana Rujevica. Nastavlja se riječki lov na oba trofeja. Nakon 3-0 reći da smo bili bolji 60 minuta, izgleda će smiješno, ali zaista mislim da jesmo. Nismo bili konkretni, imali smo velik broj šansi nakon prvog poluvremena. 10-3 udarcima, drugo poluvrijeme. Ne mogu reći da smo ušli loše, opet dobro. Međutim, onda s odlaskom Čarina malo se nas tu poremetili. Mi smo nismo najbolje snašli, pao taj gol kako je pao. Isto iz naše greške, ova dva gola iz prekida, to sam već iskomentirao sa igračima, da je dopustio da ipak, bez obzira na Rijekinu kvalitetu, tako reagiramo. Jer oba dva slučaja smo bili u višku i oba dva slučaja smo napravili
baš onako taktičku nedisciplinu što smo radili, smo prekid ovaj put. Ovaj tjedan dva puta, ali na kraju opet nismo ispoštivali jedan drugog. Cijeli tjedan sam upozoravao na kvalitetu Slaven Belupa i čestitam igračima na ovoj velikoj pobjedi protiv jednog izrazito kvalitetnog protivnika. U prvom poluvremenu nismo bili dobri, Slaven Belupa je bio bolji, življi, agresivniji, rastrčaniji. Dok u drugom poluvremenu, kako ste rekli, ulaskom Čerina, imali smo tu stabilnost u veznom redu i plod toga su bila ta tri gola. Od 2009. dakle, Slaven Belupa nije pobjedio u Rijeci. Jedna statistika koja govori sama za sebe, ali evo, teška utakmica. Vidjeli smo prvo poluvrijeme, Slaven Belupa praktički izdominirao Rijeku. Pa dobro, teško je sad to reći. Međutim, vidjelo se da je Slaven imao nekakve šanse. I međutim, Rijeka se pokazala stabilna, nije pokleknula. Obranili su se i uspjeli su na kraju slomiti otpor protivnika i na kraju pobijediti zasluženo. Mm-hmm. Najbolji pojedinac po vama, ovako već, možemo reći ovoga proljeća pa nadalje, evo, spomenuli ste gledajući Pavičića, da vam se jako sviđa. Pa dobro, teško je sad, ja uvijek kažem, teško je nekoga izdvojiti. Vidim da je ovdje Čerin odigrao jako dobru utakmicu. Spomenuli smo baš dok smo gledali da je Pavičić stvarno možda je kod prijašnjih trenera je možda igrao nešto manje, međutim ove godine igra standardno, igra dobro. Ali ja bi tu spomenuo kompletnu momčad, jer tu treba spomenuti Drmića, treba spomenuti i obranu i golmana. Znači, Rijeka igra kao momčad i to pokazuje da je, ja mislim, i najefikasniji momčad lige. Tako, najefikasniji momčad lige definitivno Rijeka je. Postigla je 55 pogodaka, dakle najviše u cijeloj ligi. Obrana nešto slabija, ali vidi se da se igra za gol. Uostalom, Tomić preferira taj napadački nogomet i to se pokazuje i na njegovoj momčadi. Da, igra se sigurno za gol više, ali to pokazuje kvalitetu cijele momčadi. I kažem, ja se iskreno nadam da će to na kraju se pokazati kao bitan faktor. Uh-huh. Malo odskače od one Rijeke koju smo gledali, koju smo znali gledati, u kojem ste uostalom i vi igrali. Rijeka uvijek nekako igrala na rezultatski, osim za vrijeme Dalića, kada se također puno golova postizalo. Ali pamtite Rijeku kao onako na sigurno 0-0, 1-0, 2-1? A mislim, ja ću vam samo reći, to su činjenice. Znači, u moje vrijeme, u toj sezoni 9-8-9-9, smo mi pobijedili, ja mislim, 11 utakmica 1-0. Znači, to samo govori koliko se to igralo čvrsto, koliko se igralo na rezultat. Danas se malo i filozofija nogometa promijenila. Danas je lijepo i lijepo vidite da se igra za gol više. Možda ponekad za trenere to nije dobro, za publiku sigurno da. Međutim, Rijeka je uspjela dobiti taj miks. Uspjela je dobiti i rezultat i lijepe utakmice, normalno. Tako da to je sigurno dobro za gledati. Uh-huh. Na kraju ste se isprofilirali kao lijevi branić. Neki put bi naravno i otišli prema beku, odnosno krilu. Kako ta pozicija? U Italiji ste malo igrali i ovoga branića, ali tako? Ma dobro, ja sam došao 95. u Rijeku u kojem sam bio naviknut da igram na lijevoj strani prema naprijed. Međutim, tada se igralo sa tri igrača u zadnjoj liniji. Igrali se sa tim bekovima, ovo što Rijeka sad i ponekad igra. I tu nije bilo, tu ili si igrao to pa si i branio i napadao, ili nisi igrao. 3-5-2 kako god i to je to. Da, dobro. Onda kasnije smo se malo preusmjerili na igru sa četvoricom u zadnjoj liniji, pa smo normalno morali i to učiti. Tako da sam igrao u principu sve pozicije na lijevoj strani. Uh-huh. Ali odmah ste krenuli s tim ili je možda bilo neki put želje za neki napadač od kada ste krenuli igrati nogomet ili odmah je nekako te obrambene uloge došle u... Pa dobro, uvijek je bilo želje za ići napred pa se išlo koliko se moglo, normalno. Koliko je trener dozvoljavao. Koliko je trener ponekad dozvoljavao, da. Ali Rijeka je tradicionalno igrala čvrsto, igralo se na rezultat i znalo se ponekad povesti 1-0 pa zatvoriti utakmicu. Uh-huh. Što danas, recimo, nije slučaj. Nije slučaj. Da. Ove Rijeke pogotovo. S druge strane, jedna promjena koja je odredila zapravo i tijek utakmice, to je promjena Princa Mpem naspram Adam Gnezda Čerin. Njegovim ulaskom Rijeka živnula, malo je zagospodarila tom sredinom koje je nedostajalo možda u prvom poluvremenu i to se odmah pokazalo nekoliko minuta nakon njegovog ulaska. Rijeka je povela i utakmica se otvorila. Pa dobro, zna se da je Ampem izrazito napadački orijentiran i u trenutku kada je trebalo zatvoriti utakmicu, sigurno jedan igrač u sredini je dobro došao.
Tomić je to prepoznao. Međutim, to se vidjelo i protiv Hajduka, gdje je Rijeka počela samo s jednim napadačem i sa Vukčićem, jel tako, iza Drmića, koji je napunio sredinu terena i Rijeka je tu dobila bitku. Znači, kolega Tomić je to jako dobro procijenio i vidi se tu i njegova ruka. Dakako. Secirali ste utakmicu od početka do kraja. Hajduk, Rijeka, važna pobjeda, dala je Rijeci definitivno krila, da je uvjetno rečeno, da izdrži ovo sve što sada ide pred njom. Pobjeda Rijeke, Selahi, sjajan igrač. Da, meni se borac, fajter. Meni se on u toj fajterskoj utakmici jako svidio. Odigrao jednu jako dobru utakmicu i u fazi oduzimanja i u fazi kreacije. Rijeka je tu definitivno pokazala, pričekala je Hajduka, odigrala je pametno i mislim da su možda, ja bih rekao, postoji onaj jedan, čovjek se inati kad neko već unaprijed upiše bodove. I mislim da je to Rijeci jako puno značilo, vidio sam i nakon utakmice izjave. Rijeka je sigurno tu sve kapacitete svoje probudila da bi pokazala da ipak ima snage pobijediti tu utakmicu. Čak je Tomić rekao da se priča na terenu, a ne u novinama. Dakle, dosta simbolično, dosta znakovito. Da. Pa to i je tako. Znači, nakon utakmice mi se čak činilo ponekad reći, neko je mislio da će Rijeka sigurno izgubiti, na kraju mi se činilo čak i prelagano, ali ne bi volio sada reći da je to tako. Rijeka je dobro snimila utakmicu, odigala je onako kako je trebala, pogodila je u pravom trenutku i zasluženo je pobjedila. Ajmo i pogledati onda izjavu nakon utakmice, naravno Rijeka, Slaven Belupo, ponajboljeg pojedinca Adam Gnezda Čerina. Rijeka, Slaven Belupo 3-0. Adame, nakon važne pobjede na Poljudu, potvrda snova 3 boda na Rujevici. Na početku, kakve su prvi dojmovi? Da, jedna vrlo teška utakmica za nas. Slaven je tvrda ekipa, to su danas pokazali, ali na kraju smo ih slomili u drugom poluvremenu i 3 boda su tu. Ušao si u igru, pogodak i asistencija, odnosno predasistencija kod prvog gola. Kako si zadovoljan svojim učinkom? Pa sigurno sam zadovoljan što sam pogodkom i asistencijom pomogao ekipi. Tako da najbitnije je tu da su tu 3 boda i sad idemo dalje kup protiv Osijeka. Evo, sam se spomenuo u srijedu važno polufinale kupa protiv Osijeka. Kako se dobro pripremiti, regenerirati i izboriti ovu vrlo važnu pobjedu? Da, imamo sad 3 dana za nekakvu pripremu za Osijek. Znamo šta nas čeka u srijedu, tako da mi ćemo sad resetirati i onda idemo 100% u tu polufinale. Puno hvala i čestitke. Hvala. Otvorimo malo temu tog polufinala u srijedu. Rijeka Osijek, jedina ekipa koju Rijeka ove sezone nije uspjela pobijediti, to je Osijek. 2 puta je izgubila od njega, jednom neodlučeno. Kako će biti u srijedu? Koji je recept za pobjedu u srijedu, za prolazak dalje? Osim pobijediti na penalima ako bude neriješeno. Pa dobro, u kupu je bitno proći, nije bitno kako. Međutim, Rijeku sigurno čeka možda najzahtjevnija utakmica do sada. Osijek se pokazao kao jedan jako čvrsti protivnik koji možda ne igra dopadljivo za oko, ali igra striktno na rezultat. I Rijeka će mora biti pažljiva jer je stvarno čeka jedan nezgodan protivnik. Mm-hmm. Kako postaviti ekipu u tim situacijama? Da li onako pričekati, da li biti strpljiv, da li napasti odmah? Puno toga pred vama trenerima kad su tako derbi u pitanju. Pa dobro, teško je sad iskreno dati neke savjete. Vidim to da Rijeka radi jako dobro, da ima jako dobru analitiku, jako dobro snimi protivnika. Rijeka je predisponirana sigurno za napast i za igrati napadački nogomet i vjerujem da će tako igrati. Međutim, naići na jednog protivnika koji će se jako dobro zatvoriti i koji jako dobro igra u tranziciji, tako da ja mislim da će to biti na šahovska partija, ali ja se iskreno nadam da će Rijeka proći u finale. Kupe i leži. Mm-hmm. Biće to šahovska partija definitivno. I s druge strane ovih stratega, to je Nenad Bjelica i Goran Tomić. Prva utakmica Gorana Tomića po dolasku u Rijeku bila je upravo četvrtfinalna utakmica
koju gledamo između Osijeka i Rijeke, tu je i pobjedio 2-1. Pa evo, predlažem možda odmah i da pogledamo kako izgledala ta utakmica tada te Rijeke. Danas nema dosta igrača, pa ćemo se onda vratiti nazad u studiju. Odmah i pogodak. Protunapad je bio Rijeke. Franko Andrijašević je to povukao i onda dao loptu za Murića koji je bio precizan. Rijeka vodi od te 7. minute 1-0. U 14. minuti odgovara Osijek. Jurčević je ubacio. Bohar je na lopti. Skrenuo je njegov udarac Galović u vanjski dio mreže i na kraju se dogodio korner. A iz tog udarca iz kuta Škorić glavom šalje loptu u mrežu. 1-1 je u gradskom vrtu. U 32. minuti Jurčević je na ubačaju. Lopta ide do Mjereza. Galović je na kraju ipak blokirao. Dvije minute potom Klein Heischler puca Vukčevića. Lopta pogađa ruku i to je kazneni udarac. Izvođač je Ramon Mjerez. Nevistić je obranio, pa se na odmor otišlo rezultatom 1-1. U nastavku utakmice ušao je kod Osijeka Igor Silva, a Osijek je i prvi zaprijetio u 48. minuti. Nakon udarca iz kuta prijete Škorić i Lončar, a onda i je Erceg bio na kraju u zaleću. U 57. minuti odgovara Rijeka. Vukčević je ubacio, Menalo glavom puca na vanjski dio mreže. Dvije minute potom, u 59. novi je ubačaj Vukčevića. Drbić glavom puca, sjajno brani Ivušić. Rijeka prijeti u 63. minuti. Udarac je Lončara, Ivušić je obranio. U 68. minuti lopta je pogodila u ruku Jurčevića. Sudac Zebec na kraju je pokazao na kazneni udarac. Izvođač je Murić, 71. minuta i Rijeka vodi 2-1, dolazi opet do prednosti. Pokušao je trener Nenad Bjelica i sa promjenama. Ušao je Santini u 73. minuti, prije njega i Bočka i Đurčo, a u 74. Silva je ubacio. Đurčo je neprecizan, nema ništa od promjene rezultata. Potom u 78. minuti Andrijašević je povukao jedan protunapad, pucao je i Ivušić je obranio. U 81. minuti Čerin je na povratnoj lopti, ali je neprecizan. A onda uzbudljiva završnica. U 90. minuti lopta pogađa u ruku Menala, suci nisu na to reagirali, pa nije bilo kaznenog udarca. U 92. Bočka je na udarcu i on je blokiran. I posljednja situacija, u 93. minuti Mjerez glavom puca pored vratnice. Na kraju Rijeka pobjeđuje s 2-1 i odlazi u polufinale Hrvatskog nogometnog kupa. Sve čestitke ekipi. To je njihova pobjeda, stvarno dali su stvarno sve od sebe i stvarno danas su odigrali na onom vrhunskom nivou, pokazali su zajedništvo i nagradili ih rezultatom. Ok, neke taktičke stvari smo promijenili, međutim generalno
glava je najbitnija i želja, volja i htjenje, zalaganje, a drugo sve dođe samo po sebi. Uvijek kad dođe tako novi trener, donese novu energiju, bilo je to bitno drugačija Rijeka nego prije 10 dana. Bez obzira na to, mislim da smo gledali izjednačenu utakmicu koju su detalji odlučili, možda naš promašen, 11 teraz njihov zabijen. Mislim da je tome bila razlika, ništa drugo. Evo, vidjeli smo u čemu je bila razlika te prošle godine, u čemu će biti razlika ove godine, to još ne znam, odnosno već u srijedu. Sudar malo, Tomić versus Bjelica. Bjelica, znate ga, pratite ga i u Italiji i tu kroz Hrvatsku kada je došao. Kakav je on trener za vas? Vidimo dobro, da je igra na rezultat, to je ono što smo svi znamo i to što se više ne treba ni govoriti. Da, on je sigurno prošao različite škole i jedan dio, bi ja rekao, njegovog puta je prošao kroz Italiju gdje se sigurno igra na rezultat, gdje se faza obrane jako puno prati. I kaže, ponavljam, sigurno jedna teška utakmica za Rijeku, odlučivaće nijanse. Moramo priznati da i jedni i drugi su jako puno promijenili u odnosu na prošlu godinu. I Osijek je puno kompetitivniji isto nego prošle godine. Rijeka je dosta promijenila, ali vidjelo se da je promijenila na pravi način, da svi igrači koji su došli su dali svoj obol. Tako da očekujem sigurno jednu tvrdu i tešku utakmicu. Ispunjena Rujevica, kada zagrmi sa svih strana, bit će definitivno dodatan motiv na igračima Rijeke ili uteg? Ne, mislim da će biti, samo može biti motiv. Ponekad mi je žao, iskreno, sad smo gledali prilog protiv Slaven Belupa, pa nisu bile ispunjene tribine do zadnjeg mjesta. Ja mislim da ova Rijeka zaslužuje svaku utakmicu pun stadion, jer ovo što Rijeka radi u posljednjih godinama, di uspijeva zadržati jednu kvalitetu sa jako velikim promjenama u kadru, i općenito svjetske promjene u nogometu koje se dešavaju, mislim da je hvale vrijedno i očekujem pun stadion i kao i uvijek Rijeci, kao što sam rekao prije, leži kup i očekujem prolaz u finale. I onda znači na polju dole, o tome ćemo malo kasnije. Ajmo onda i vidjeti kako su igrači Rijeke pozvali vas, drage navijačice i navijači, da dođete u srijedu u 18 sati na polufinale Kupa Hrvatske između Rijeke i Osijeka. Jesmo spremni za srijedu. Hey guys, we are waiting you on Wednesday here. I hope you will be a lot. See you. Ti u srijedu na utakmicu, Forza Fiume. Hola, grande Cherry Heka. Quiero invitarlos que el día miércoles nos apoyen en el partido contra Osijek. Es muy importante contar con su apoyo. Vamos. Ajmo svi na Osijek. Dođite svi na Osijek. Hajde. Dođite svi na Osijek. Svi na Osijek. Samo jako. Dođi Forza Fiume. Dođi Forza Fiume, kažu tako navijao igrači Rijeke. S Osijekom, naravno, čim je Osijek, tu su odmah nekako i tenzije više, znajući povijest samih susreta između Rijeke i Osijeka, pogotovo onaj 26. svibnja 99. godine, svima će ostati u pamćenju, doduše ovim opet nekoj srednjoj generaciji, pogotovo vama igračima, znajući da poslije jednog slučajevog žvižduka, automatski su neki išli na suca, neki su dole na terenu krenuli plakati, emocije su se jednostavno krenule. Danas, toliko godina nakon svega toga, kako vi gledate na tu utakmicu? Ha dobro, iskreno bih volio da se ide, da počnemo gledati naprijed, da se više ne vraćamo nazad. Evo, gledamo naprijed, u srijedu, sad smo obavili srijedu, sad malo u povratak. Nego bit ću vam iskren, ponekad i meni isto dođe malo niti se prisjećat te utakmice, međutim, pokušavam gledati stvarno pozitivno koliko je nama pozitivnog donijela ta sezona i koliko je bilo lijepih trenutaka i koliko je cijeli grad praktički disao za klub. Imali smo svaku utakmicu stadion ispunjen do posljednjeg mjesta. Znači, živilo se za Rijeku i iskreno mi je žao zbog navijača i zbog simpatizera da nismo uspjeli napraviti taj zadnji korak. Međutim, treba reći da je Osijek u tom prvenstvu bio nama stvarno crna mačka, kako bi se reklo. I uvijek smo teško prolazili s njima i na kraju se uspostavilo da je ta zadnja utakmica bila nepremostiva za nas, iako, kako svi kažu, desilo se svašta. Međutim, pokušat ću samo zadržati one lijepe trenutke. Šteta da nije došla titula koja je bila željno iščekivana od svih. Ajde, međutim, Rijeka je to kasnije vratila. Vratila, dobro. Čekalo se opet na taj trenutak. Rijeka je te godine nije slovila niti
da može ući uopće u borbu za naslov. Nekoliko kola prije kraja ste praktički bili otpisani, onda ste zaredali pobjede. Znamo ona velika pobjeda protiv Hajduka u Splitu kada vam cijeli stadion skandira. To se više vjerojatno neće dogoditi nikada. Pa je, zato govorim da je bila stvarno lijepa sezona. Ovo u Splitu isto bilo nezaboravno. Kakav je osjećaj to bio da vam Torcida skandira? U pozitivnom, naravno. Pa dobro, bilo je lijepo pobijediti Hajduk. Ne znam zašto su skandirali, vjerojatno sad da li su skandirali jer su htjeli da Rijeka osvoji naslov, samo da ne osvoji Dinamo ili tadašnja Kroacija, to ne znam, ali u svakom slučaju mi smo bili sretni zbog pobjede i bili smo sretni jer smo htjeli donijeti taj naslov koji ne da nije bio zapisan, nego mi smo napravili jednu momčad da odigramo dobro prvenstvo, a na kraju se ispostavilo da smo bili, stvarno bi ja rekao, jedna družina koja je mogla pobijediti svakoga. I stvarno smo disali svi zajedno, i klub, i navijači, i ekipa. I kažem, bili smo sretni zbog te pobjede. Nažalost, ta zadnja utakmica nije ostala u dobrom sjećaju. Tafra, Čačić, Višković, Milinović, Mijatović, Ivančić, Brajković, Musa, Stipanović, Agić i Hasančić. Zauvijek će ostati upisani u ovaj anale Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka i te utakmice. Pa dobro. Bili ste klapa i na terenu, ali bome i van terena. Je, sad ste spomenuli ovih prvih 11, međutim tu bio je još. Bio je tu i Pilipović i Balaban. I Balaban, da. Bio je tu i Tomišić, znači i Čaval. Znači, mi smo tu praktički tu u sezonu odigali sa 14-15 igrača. Nisu to bili kadrovi od 30-ak igrača koji danas. Nisi smio reći da te boli noga ili nešto, morao si igrati. I zato je to još sve skupa bilo draže, jer niko to od nas nije očekivao. I zato je bio takav jedan štimuk, bilo je malo i političkih promjena u zemlji u to doba. Svašta se tu događalo i ljudi su nasvojili. Čak neko koji je navio za neki drugi klub je navio samo da Rijeka u svoj naslov prvaka. Nažalost, ispalo je tako. Kasnije su se pregledavale snimke, zašto, kako, zbog čega. Ja uvijek kažem, definitivno mi tu zadnju utakmicu smo odigrali ispod nivoa. Međutim, nije bilo lako. Evo, ispalo je tako. Nije bilo lako, ali ono što čini svaki uspjeh još većim, a to je ta klapa koja se rađa unutar momčadi. Tako je bilo i 2017. Znamo koliko su igrači bili povezani i te 99. Je li istina da se odlazilo do onih novaca od Ševe što bi se ostalo nakon treninga pa bi Haso poveo ekipu vani ili... Pa da, ma bilo je svašta. Bilo je svašta. Međutim, znam samo da smo mi od tada od kluba dobivali recimo dvije ulaznice kao igrači, a onda smo još bar svako od nas kupovao iz svog džepa barem još 30-40 ulaznica da bi podijelio navijačima. Znači, to je bio jedan takav zanos gdje ništa nije bilo problem i bili bi napravili sve samo da tu utakmicu dobijemo. I ovo što je sad i Tomić rekao nakon utakmice, uvijek je klapa bitna. Uvijek je klapa bitna, uvijek je ekipa bitna i uvijek kad je dobar štimung. Da li se to govori o ekipama na vrhunskoj razini ili u nekim amaterskim ligama, ekipa je ta koja te vuče naprijed. Ako imaš jedan cilj gdje su svi zajedno, da li to prvi igrač, da li 30 i da li neko igra sve utakmice po 90 minuta ili neko po 10 minuta svaku utakmicu, on mora dati svoj obol i to je ekipa. Uh-huh. Jel se čujete još šta sa tom generacijom, viđate nekim turnirima, veteranskim druženjima, obilježavanjima nečega, rođendanima, rođenjima? Pa iskreno, od svega ovoga što ste nabrojili, ostalo je dosta prijateljstava i sa nekima se čujem više, sa nekima malo manje. Međutim, jedno duboko prijateljstvo je ostalo i nadam se da će ostati do kraja. To sam siguran. E sad tu nekakvi turniri, obilježavanja, toga je bilo manje, ali čujem se sad dosta igrača. Ali ne znači da će biti manje u povijesti, odnosno u budućnosti. Rijeka može potencijalno, ako pobjedi naravno Osijek u srijedu, finale Kupa Hrvatske na rasporedu 26. svibnja u Splitu. Opet jedan vrlo znakoviti datum za Rijeku, a Rijeka je pokazala da u Splitu može igrati. Dakle, taj scenarij nije nemoguć. Ako se to sve poklopi, bit će to stvarno jedna nogometna fešta za cijelu Hrvatsku. Da. Pa ja bih rekao da je Rijeci predisponiran kup još i iz bivše države. Znači, Rijeka voli osvojiti kupove i to je pokazala i u neovisnoj Hrvatskoj. Tako da nećemo sad reći
treba prije odraditi polufinale, ali... Jasno, da. Ne, vi treneri ne volite ovo kad se preskaču stepenice, tako? Ba, da, iskreno, treba to odraditi prije kako treba, sigurno će biti neizvisno kao što sam rekao, a onda će ova utakmica biti, ja rekao, šlag na tortu. Uh-huh. Evo, gledamo, jel možete prepoznati koja je ova utakmica? Da. Naravno, tu je Rijeka igrala također u kupu protiv vaših Buja. Vi ste tada bili trener. Od siječnja ove godine poklonili ste si za 45. rođendan da više niste trener Buja, jel tako? Ako, da, poklonio sam. Poklonili ste si to za rođendan. Ovo je prije svega bila jedna velika nogometna fešta. Trener je ovdje bio Simon Rožman. Zapravo svi ste živjeli za tu utakmicu po prvi put u povijesti. Jedan prvoligaš je tako igrao protiv Buja. Pa uspomene su vjerujem još svježe na cijelu tu vašu karijeru u nogometnom klubu od 2015. kada ste još kao igrač bili, pa onda i kao trener do 2021. Pa bit ću vam iskren, ovdje je rezultat stvarno bio manje bitan. Ovdje je bio debi Simona Rožmana. Mi smo prije toga odradili jedan povijesni rezultat što smo osvojili županijski kup. I onda smo preko Slavonaca i Skomletinaca dočekali to pretkolo, bi ja rekao, kupa Hrvatske i bit ću vam iskren da sam priželjkivao Rijeku iz više razloga i ta Rijeka je na kraju i došla u Buje i mogu reći da smo prvi put u povijesti napunili stadion. Bilo je između 1500 i 2000 ljudi i mislim da je bio jedan nogometni praznik i moji su dečki tada vidjeli šta znači prvoligaški nogomet i mislim da je to bilo dobro za svih i evo, Rijeka je zasluženo prošla i tu se nema šta reći. Da, dobro. Zašto više niste trener Buja? Pa nisam više trener Buja. Bio sam 6 godina, to je moj grad. I htio sam iskreno mojem gradu vratiti neko svoje znanje i neko svoje iskustvo. Stvarno sam 6 godina radio sa srcem. I stvarno sam dao cijelog sebe. I mislim da smo u tom jednom šestogodišnjem mandatu, unatoč, bi ja rekao, uvijek skromnim uvjetima, napravili jako dobre rezultate. Osvojili smo jedno prvenstvo, kao što sam rekao, županijski kup, jedan super kup. Mislim da smo napravili puno toga dobroga, međutim, dođe vrijeme kada moraš ići naprijed. Odlučio sam se za daljnje školovanje. Uspio sam se upisati na UEFA Pro licencu i sada pohađam školu i odlučio sam da je to možda u ovom trenutku najbolje za mene. Pozdravili smo se kao prijatelji. I ostajete prijatelji? Da, zašto ne. Znači, da. Otvorena vrata i dalje? Pa dobro, ja sam predsjedniku rekao da šta god treba, ako treba bilo koja potreba da sam tu, da može zvati, ako treba nekakav savjet, zašto ne, na kraju živim ili momentalno sam tu na 200 metara od stadiona, tako da, da nije problem. Ostavio sam puno prijatelja, međutim, dođe vrijeme kada se putevi moraju razmimoići. Šta se događa to sa istarskim nogometom, znajući da je Istra definitivno jedna od najbogatijih sredina u Hrvatskoj nakon Zagreba, druga po BDP-u i sve. Istra se muči iz godine u godinu, nemate niti jednog drugoligaša. Može li se napraviti neki nogometni iskorak? Što nedostaje? Novaca definitivno ima, ali ako se pogledaju klubovi, ne stoje baš najbolje niti sa financijama, niti sa uvjetima. Pa bit ću vam iskren i o tome smo više puta pričali. Istra još uvijek želi nogomet na jednoj bazi zabave. I to je cijela istina. Znači, Istra danas ima 6 ili 7 trećeligaša gdje još uvijek funkcionira na način da igrači rade i igraju i nije spremna ili možda nije napravila situaciju da se posloži, jer Rijeci definitivno treba jedan prvoligaš, treba jedan drugoligaš, to je sigurno. I ako se bude napravila treća liga na nacionalnom nivou, treba joj barem 2 treća ligaša. A pitanje je šta će od toga sve biti. Trebate razumjeti da u Istri su manji gradići koji nemaju jako puno stanovništva. Morate imati sve mlađe uzrasne kategorije. To nije lako složiti, međutim Rijeka mora težiti tome, Istra mora težiti tome da bi dobila kvalitetu. A kvaliteta, mi recimo u općini Buje imamo 10 županijskih trećeligaša koji na području Rijeke ne postoje. Treća županijska se ne igra. I to je samo
ja rekao, odgovor na vaše pitanje. Ljudi još uvijek igraju nogomet zbog zabave. Može li onda se očekivati neki iskorak, odnosno što se treba promijeniti? Da li doći neki zaljubljenik u nogomet koji će posložiti tu cijelu priču? Znamo da je i sa Istrom kao prvoligašom bilo dosta lutanja i traženja sa brojnim investitorima. Situacija nikako da se stabilizira, stavljena na tom rubu ispadanja. Što se mora promijeniti? Kakve su to temeljite promjene koje bi se trebale nastupiti? Ma dobro, ja mislim da kod Istre je dobro da je došao privatni investitor. Mislim da je to za Istru jako dobro kao klub. Jer oni su sad dobili ipak nekakvu financijsku stabilnost. Međutim, oni su sad već, bi ja rekao, naučeni biti deveti. Međutim, Rijeka ima... Međutim, mislim da Istra ima snage, ima lijepi stadion. Dobro, sad se opet priča o promjenu vlasništva, što nije dobro. Mislim da Istra ima snage da napravi jednog dobrog prvoligaša koji će stabilnog prvoligaša. Mislim, je stabilan nije kad pogledaš unazad godina, ali rezultatski stabilno. Rezultatski, tako je, da. Da, a sad napraviti jednog stabilnog drugoligaša, to bi, ja mislim, trebao biti ovaj cilj Nogometnog saveza. Bljesne svaki put u nekoliko navrata kroz sezonu Istra i ostale momčadi. Evo, Hajduk je uspio osvojiti bod u Istri na Aldo Drozini. Pa dobro, ako kažete da je uspio osvojiti bod, znači da je možda Istra zaslužila nešto više. S obzirom više. Da su išli sa tri boda već upisana, kako to na sreću ili nažalost biva, ali evo, na kraju se pokaže da ne ispadne uvijek očekivanje i realnost da se ne daju ruku jedan drugome. Da. Pa dobro, Hajduk možda malo živi pod pritiskom rezultata. Istra je tu, bi ja rekao, malo lišena. Vidim da je Istra odlučila da zaigraju i nekakvi mladići koji su ponikli u pogonu Istre. Ima neku možda rezultatsku neovisnost, jer već se zna ko će ispasti, iako to još uvijek nije matematički. I možda ima jednu slobodu, pa je odigrala možda jednu, ja rekao, utakmicu iznad očekivanja. A Hajduk možda uvijek u nekakvom pritisku očekivanja rezultata na kraju, tako i možda i protiv Rijeke, na kraju je ostao bez dva dragocjena boda. Mm-hmm. Rijeka pak, s druge strane, je poslala devetoricu igrača u hrvatski dragovoljac. Pa vama je to dobar potez ili? Ha, mislim, neko im je, ako se to može tako, onda je to sigurno... Pustimo da li se može, ne može, administrativno i ostalo. Gledamo za razvoj mladog igrača. Pa slušajte, mislim da je za Rijekine mladiće sigurno dobro da steknu jedno iskustvo igranja ove prve lige. I mislim da je to dobro za Rijeku, jer će oni možda druge godine doći spremni da možda zaigraju za prvu momčad. E sad, dugoročno je to Dinamo radio sa Lokomotivom i jako puno se iz Lokomotive igrača vratilo u Dinamo i na kraju napravilo velike transfere. Mislim da je to dobro. To je ono što ste i pitali. Recimo, Istra bi trebala imati jednog drugoligaša gdje će slati ove mlade igrače na kaljenje. Mislim da je to dobro i to recimo Istri fali. Rijeka je to pronašla u hrvatskom dragovoljcu i mislim da je to za Rijekine mladiće dobro. Uh-huh. Kažu portali, kažu sportski analitičari, kažu navijači da možda Rijeka ima i najlakši raspored do kraja prvenstva kada su u pitanju ti derbi. Naravno, svi im dolaze kući od Dinama, Osijeka do Hajduka. Dovoljno da se potuđu za naslov ili... Pa ja Rijeci to od srca želim, jer mislim da ima snage za to. Međutim, moramo biti malo trezveni i malo razmisliti da neće biti lagano. Pogotovo kad ti neko napet kaže da imaš malo lakši raspored. Ova Rijeka mora biti koncentrirana na svaku utakmicu. Vidjeli smo i protiv Slaven Belupa možeš se lako poskliznuti. I to u 28 sekundi? Da. Da. Znači više nema laganih protivnika. I to svi znamo. Mora biti koncentrirana na svaku utakmicu posebno. I sigurno neće biti lako. Međutim, Rijeka je pokazala da ima resurse. Kad su je svi vidjeli otpisane, sjećam se i prošle godine u ljeto su govorili... Jasno, o raspadu Rijeke. Rijeka se raspada, Rijeka šta će biti. Na kraju Rijeka i dalje leti visoko. I ja znam, lako se naučiti na dobre rezultate, ali jako ih je teško i održati. I mislim da to Rijeka momentalno radi jako dobro. Ja joj stvarno želim još jedan naslov. Ko je brže trčao po crti, Čavali ili vi? On je nešto mlađi možda, pa zato, a? On je mlađi godinu bio zamjena. Ajde, ako je ne znam, teško je reći. Bili smo brzi jedan i drugi. Bili ste brzi jedan i drugi.
Dobro, možda jednog dana vas vidimo i gore dosta igrača, bivših igrača Rijeke se iskrasilo na Rujevici, treniraju mlađe uzrasne kategorije, pa možda jednog dana budete ovdje u drugačijoj ulozi, to možda i od srca želimo. Za kraj, hvala. Puno sreće u vašem radu, ćemo vas gledati kao trenera u budućnosti nekog kluba, imali neki nešto opipljivo? Ma dobro, za sada je prvenstvo je u tijeku, ja sam spreman, kao što sam rekao, upisao sam akademiju. I, znači na ljeto? Ja sam tu. Na ljeto, negdje blizu, dobro. Puno hvala na gostovanju, puno naravno sreće u vašem daljem radu i na Rujevića dođete koje podođete. Pa iskreno, kako sam vodio Buje, pa su mi se malo poklapale utakmice, pa nisam stizao. Ali evo, sad u srijedu možete doći. Sad sam malo slobodniji, pa evo, gledat ću da. Evo, i predlažemo nešto da Rijeka povodom Međunarodnog dana žena svim ženama daruje prigodan dar voucher za istočnu tribinu kojeg možete zamijeniti za ulaznicu polufinala kupa. Na ekranu ćete vidjeti potpis jedan gdje možete dobiti više informacija o samom ulaznicama, kako podići ulaznice, gdje podići, kome se javiti, a to je na blagajni ili putem e-maila podrška@nk-rijeka.hr, a možete osvojiti dva puta po dvije ulaznice na našem Facebook profilu kanala RI. Toliko od nas za danas. Lijep pozdrav i doviđenja.